Dragi tragačice, dragi tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Koje su osnovne karakteristike godišnjih doba? Kada počinju i završavaju? Koje bi godišnje doba moglo ispričati zelenu priču? Zašto? O čemu bi pričalo? Koje godišnje doba može ispričati mokru priču? O čemu bi pričalo? Današnja naša tema je moja ljetna priča. Za današnji sat potreban je radni udžbenik Tragu priči 3 i pisanka. Promotri ilustraciju i odgovori što vidiš na njoj, kakvog su oblika i boje. Za to vrijeme zaustavi ovaj video i kada si gotova, gotov ponovo ga pokreni. Pozorno poslušaj ljetne priče Maje i Matka, svojih vršnjaka. Prvo čitamo Maju. Moja ljetna priča. Moji ovogodišnji praznici počeli su jako veselo. Odmah po završetku škole s obitelji sam išla na more. Svaki sam dan plivala i ronila. Uživala sam sa sestrama tražeći najljepše školjke na plaži. Našle smo ih jako puno. Neke su zaista bile prekrasne. Na plaži smo oslikavali oblutke. Najljepše sam poklonila baki. Jako se razveselila. Najzanimljivije mi je bilo kada sam s tatom lovila rakove. Sve smo ih poslije vratili u more. S mamom sam igrala odbojku na pjesku. Bila sam ponosna na sebe jer sam puno puta izvrsno prebacila loptu preko mreže. Navečer smo odlazili u obližnja mjesta. Osobito mi se svidio Nin. Tamo se nalazi kip Grgura Ninskog. Čula sam priču o njemu koja kaže, ako ga uhvatiš za nožni palac, ispunit će ti se želja. I ja sam mu dodirnula palac. Nadam se da će mi se želja ispuniti. Maja Katanić, učenica. Poslušaj Matkovu priču. Moja ljetna priča. Poslije škole počeli su praznici. Bio sam kod djeda i bake. Oni žive u Slavoniji. Pomagao sam im u mnogim poslovima. Kad je djed kosio travu, ja sam je kupio. Vozio sam je kolicima i bacao u ograđeni prostor. Djed me pohvalio da sam vrijedan. To me jako razveselilo. U vrtu sam baki pomagao brati paprike. Moram se pohvaliti da me baka naučila peći palačinke. Svi su ih hvalili. Zbog toga sam bio jako sretan. Skoro svaku večer sam s djedom i bakom igrao društvene igre. Ponekad su me vodili u Slavonski Brod na sladoled. Šetali smo pokraj rijeke Save. Djed mi je tada pričao zanimljive priče o svom djetinjstvu. Iako nije imao računalo, kaže da se ludo zabavljao sa svojim prijateljima. Vjeruje mu, jer sam i ja za vrijeme boravka kod djeda i bake pomalo zaboravio na svoje računalo i igrice koje inače jako volim. Matko Mić, učenik. Kako bi što točnije odgovorio na zadana pitanja, pročitaj priče na glas. Za to vrijeme zaustavi ovaj video i pokreni kada si pročitao. Poslušaj pitanja i pronađi odgovor u tekstu. Kamo je Maja išla po završetku škole?
Što je Maja radila na moru? Što si ti radio na moru? Gdje je Matko proveo svoje ljetne praznike? Navedi događaje koji su veselili Matka. Jesu li Maja i Matko pisali onome što im se stvarno dogodilo? O kakvim događajima priče govore, stvarni ili nestvarni? Točno si odgovorio, to su stvarni događaji. Nauči, stvarni događaji jesu događaji koji su se uistinu dogodili. Ispripovjedaj svoj najzanimljiviji događaj s praznika prijateljici prijatelju do sebe. Njegov je zadatak pozorno slušati i prepričati ga. Potom zamijenite uloge. Za to vrijeme zaustavi ovaj video. Kada si gotov, ponovo ga pokreni. Oslikaj oblutke koji ti mogu poslužiti za igru križić-kružić. Za to vrijeme zaustavi ovaj video. Kada si gotov, ponovo ga pokreni. Otvori pisanku i zapiši naslov Moja ljetna priča. Novi redak, učenički rad. Novi redak, tema, događaj s ljetnih praznika. Novi redak, stvarni događaj su događaji koji su se uistinu dogodili. Za to vrijeme zaustavi ovaj video i kada si gotov, ponovo ga pokreni. Nastavljamo rad u tvom udžbeniku na stranici 11. Zaokruži točno ili netočno. Bila, bio sam na moru. Točno, netočno. Pročitala, pročitao sam knjigu. Točno, netočno. Vodila, vodio sam brigu o kućnome ljubimcu. Točno, netočno. Posjetila, posjetio sam baku ili djeda. Točno, netočno. Vozila, vozio sam bicikl. Točno, netočno. Jela, jeo sam lubenicu. Točno, netočno. Bila, bio sam u kinu. Točno, netočno. Kupala, kupao sam se na bazenima. Točno, netočno. U rubrici Znaš li? Poslušaj ove zanimljivosti. U Finskoj ljetni praznici završavaju sredinom kolovoza. U Grčkoj školska godina počinje sredinom rujna. U Švicarskoj ljetni praznici traju samo 6 tjedana. Hrvatski učenici imaju 15 slobodnih dana više od škotskih učenika. Za zadaću riješi zadatke na 12. stranici udžbenika. Prvi. Napiši svoju ljetnu priču. Opiši nekoliko stvarnih događaja. Piši i o svojim osjećajima. Pripazi na urednost u pisanju, a nakon pisanja priče odgovori na pitanja. Voliš li pisati sastavke? Da? Ne. Jesu li rečenice uredno napisane? Da? Ne. Ima li svaka rečenica rečenični znak? Da, ne.
Koliko si događaja naveo u svome sastavku? Kojom bi se brojčanom ocjenom ocijenio? Obrazloži ocjenu jednom rečenicom. Drugi, nauči čitati svoj sastavak. Treći, riječima dočaraj događaje s ljetnih praznika. Promotri primjer. Hodala, hodao sam. Za to vrijeme zaustavi ovaj video i kada si gotova, gotov, ponovo ga pokreni. Sretno u radu! Na kraju smo današnjeg sata. Pozdrav do sljedećeg susreta i doviđenja.